dobro. Vjerska emisija Franjevačke mladeži Širokog Brijega. Slušajte nas svake subote u 11 sati na valovima radio postaje Široki Brijeg. Naša je Frama 45 minuta s vama. Hvaljeni Isus i Marija, dragi slušatelji. Pozdravljamo vas s frekvencija radija Široki Brijeg i pozivamo da se pridružite u još jednu našu današnju emisiju u kojoj ćemo govoriti o našim primanjima i obećanjima. S vama su danas uživo Iva i Anđela, a s nama je jedna gošća koja će nam malo više objasniti tu temu. Franjo je po običaju održao govor. Zaključio ga je sažeto i zanosno. Braćo, mnogo smo obećali, ali je više obećano nama. Radost je kratka, a kazna vječna. Obavljamo ovo, težimo za onim. Trpljenje je kratko, slava beskonačna. Mnogo je zvanih, a malo odabranih. Svima će se po zasluzi naplatiti. Braćo, dok imamo vremena, radimo dobro. Za sve one koji nisu čuli, framaši i framašice ove nedjelje 10. listopada na Brijegu održavaju primanja i obećanja. To je uistinu za nas velik i bitan dan, te se dugo za njega pripremamo, znajući da je veliko reći ono, evo me, pred oltarom. Koliko veliko? Danas će nam naša Marija odgovoriti na ta pitanja i mnoga druga. Što to zapravo mi obećavamo i kome? Današnja tema otkriva mnogo o samoj Frami i o životu u njoj, stoga smo, dragi slušatelji, uzbuđeni za nadolazeće minute. Pravo je vrijeme da se uhvatimo teme. Još aktualnije, Još zanimljivije, još zabavnije. Tema emisije. Kao što smo u uvodu najavili, danas nismo sami. Naime, s nama je jedna naša framašica, čiji glas ste već možda čuli u našim emisijama. Trenutno obavlja dužnost voditeljice formacije naše Frame, a to je Marija Buvalo. Mare, dobro nam došla, kako si? Evo, ja sam odlična, hvala na pitanju, kako ste vi? Odlično. Evo, na početku objasni nam što su primanje obećanja jedne Frame. Tko se to prima, a tko obećaje? Pa evo, za početak bi objasnila tko su primljenici, a tko obećanici. Dakle, u našoj Frami primljenici su framaši koji su proteklu godinu išli na glasnike ili su se upisali prethodnu godinu te išli na simpatizere. Ta formacija traje minimalno 3 mjeseca. U našoj Frami mi radimo tu formaciju nekih 8 mjeseci i srijedom imamo sastanke za simpatizere, subotom za glasnike kako bi se oni spremili za njihova primanja. I na tom obredu primanja i obećanja oni daju gospodinu riječi kojima govore da će iduću godinu se spremati za obećanja. Dok obećanici, to su framaši koji su prošlu godinu primili u Framu, te oni obećaju Bogu svoju vjernost, te da će svoju mladost posvetiti Kristu kako bi godinu dana u bratstvu Franjevačke mladeži mogli živjeti evanđelje. Odlično. A reci nam iz tvoje neke perspektive, shvaćamo li mi framaši dovoljno ozbiljno naša obećanja i s obzirom na to što mi obećavamo i kome mi zapravo to obećajemo? Pa mislim da ozbiljnost je naravno tu i to se samo vidi po tome što framaši često dolaze u dilemu jesu li spremni za obećanja i dolazi do tog pitanja jesu li oni dostojni tih obećanja. Naravno, mi često vidimo to da Bog od nas ne traži to da mi budemo savršeni, nego samo da budemo ono što jesmo, te nije niko od nas premalen za Boga, zato što On od nas traži samo to što jesmo i ono što nam je On dao. Tako da ne tražimo savršene ljude i mi smo dostojni tih obećanja, no
ono što se postavlja je jesmo li mi svjesni zapravo da kad stanemo pred oltar da je tu živi Krist. To naravno bude na osobnoj razini, netko je više spreman, netko manje, no to se vidi kroz narednu godinu kako ko živi ta obećanja, ali ono što se poboljšava iz godine u godinu je da pripreme za obećanja budu što češće i što sadržajnije kako bi bili ljudi svjesni da ono što obećaju znači da će godinu dana živjeti to što su rekli taj dan. Znači to što mi postavljamo, sama ta pitanja, jesmo li mi spremni za to, ti već misliš da je to dobar znak da na putu da damo obećanja? Da, upravo to, ta propitkivanja samog sebe znači da mi razmišljamo o tome što jesmo. I često kažu da čovjek što je bliži Bogu da se osjeća više grešan, odnosno svjestan je sve više svojih grijeha. Tako i mi kako rastemo kroz Framu sve više se pitamo jesmo li mi zapravo ono što smo obećali. I svaka obnova obećanja zapravo bude sve više zapitkivanja jesmo li mi bili spremni u tom trenutku obećati to što smo obećali. Rekli smo da su ta obećanja ozbiljna, da mi njih dajemo pred oltarom Kristu. Što se dogodi ako se Framaš ispiše s Frame tijekom godine u kojoj još uvijek traje njegovo obećanje? Što zapravo on to radi, jel on krši to obećanje? Tu dolazimo do nesvjesnosti o kojoj sam malo prije pričala, to dolazi na osobnoj razini i samo to ispisivanje iz Frame znači da se potpuno krši to obećanje zato što je tu ključna jedna rečenica u obredniku koja glasi da ćemo kroz godinu dana živjeti evanđelje u bratstvu Franjevačke mladeži. I koliko god da mi nakon ispisivanja išli na misu i molili, mi nismo dio bratstva Franjevačke mladeži, kompletno kršimo ono što smo obećali pred Bogom. Naravno, svi smo mi grešni, to se može ispovjediti, ali naša kršenja, općenito obećanja, to je svaki grijeh i kršenje obećanja, jer mi živimo evanđelja. Živjeti evanđelje znači živjeti po uzoru na Krista. Naravno, nismo mi često slika Božja kao što bi trebali biti, ali to su manja kršenja i Bog na to računa, ali svjesno ispisivanje iz Frame, to je potpuno kršenje obećanja, što znači veći grijeh. Što znači zapravo da se mi trebamo baš pripremiti za ta obećanja, da moramo biti svjesni da tu moramo stvarno biti godinu dana i stvarno živjeti to što smo obećali. Da, upravo to. To znači da mi pred ta primanja obećanja, evo danas je dan pred primanja obećanja, da se mi stvarno moramo zapitati jesmo li mi spremni godinu dana biti tu, jesmo li spremni godinu dana posvetiti Kristu, jesmo li spremni, je li znamo da možemo izdržati godinu dana tu u bratstvu, bez ispisivanja, bez odstupanja od toga što smo rekli Bogu. Evo, sutra su naša primanja obećanja. Kakav je tvoj doživljaj pred sutrašnja primanja obećanja? Ti ove godine obnavljaš svoje obećanja, ali što ti kažeš na ovogodišnje primljenike i pogotovo prvobećanike, jer su on tu prvu godinu pred Kristom i daju dio sebe, obećaju se Bogu? Pa evo ove godine sam više upućena u sve to zbog svoje službe. Za one koji ne znaju, vodite formacije, ona osoba koja sprema primljenike za primanja te obećanike za obećanja. I samim time prati se zapravo taj razvoj ljudi kroz Framu i ove godine ima stvarno puno primljenika, čini mi se 73 da je broj, puno glasnika, puno simpatizera, puno veći brojevi nego prije, ali mislim stvarno da smo dobro odradili te pripreme i samim time kada gledate njih na probama i kada vam se javljaju da jedva čekaju taj sutrašnji dan, kad su uzbuđeni oko svega što slijedi, zapravo vidite da su koliko toliko da dolazi ta svijest o tome što nas čeka sutra pred oltarom. Bogu hvala na tome što nas ima mnogo. Da. Za kraj još bi te zamolila da ti ispričaš neki svoj doživljaj sa svojih prvih obećanja. Pa evo moja prva obećanja, to je bilo godine kada smo slavili 25 godina Frame. Što mislim da sam sad svjesnija onoga što sam taj dan obećala. Kako idete dalje kroz Framu, tako sve više postajete svjesni toga što obećajete, to što jeste i to što Frama zapravo je. Moja prva obećanja, ono što bi istaknula je da eto mi pred primanje obećanja imamo puno proba. I prvu obećanicu naravno, ajmo reći taj dan najposebniji i bilo je nakon puno tih proba na kojima smo stalno čitali te tekstove, taj obrednik i ponavljali da svi jednoglasno to kažemo, da svi stanemo gdje treba i sve to i razmišljaš o tom tekstu i sve teče, ali taj dan kad čitaš taj tekst
I kad taj dan kažeš obećajem, isto kao da nisi nikad prije pročitao taj tekst, kao da stvarno to ti ide iz glave, kao da stvarno svjestan tog obećajem i osjetiš taj neki trenutak i jednostavno neopisiva stvar. Jer koliko god da se obnavljaš onaj prvi put kad si spreman reći obećajem je stvarno poseban i stvarno jedva čekam vidjeti sutra lice prvobećanika kad dođu na oltar da osjete taj osjećaj. Evo Marija, hvala ti što si danas s nama, hvala ti što si dala svoj doživljak sa svojih prvih obećanja i što si nas uputila što zapravo primanja, što obećanja. Nema na čemu, hvala vama na poziv. Ponovno smo s vama, dragi slušatelji. Nalazimo se u rubrici iz dnevnika naše Frame. Od Marije smo mnogo čuli o obredima primanja i obećanja, a sada ćemo vam pričati o nečemu što slijedi nakon obreda primanja i obećanja, a to su framaški izbori vijeća. Svake godine Framu vodi novo vijeće, a vijeće biramo mi framaši. Pravo da biraju i da budu izabrani imaju framaši s obećanjima, a primljenici ne mogu birati niti biti birani. Anđela, reci nam koja je zadaća vijeća. Vijeće je vodstvo cijele Frame i svaki vijećnik ima jako odgovornu ulogu. Oni se sastaju minimalno jednom tjedno, a po potrebi i više puta. U vijeću imamo predsjednika, potpredsjednika, voditelja formacija, tajnika, blagajnika i dodatne članove. Predsjednik je osoba koja je uz duhovnog asistenta odgovorna za bratstvo. Predsjednik se zalaže za rad Frame i povezanost njezinih članova. Uloga predsjednika sigurno nije nimalo lagana, ali kao što smo već puno puta ponovili, tko više daje, više i prima. Ovogodišnja predsjednica bila je Iva Lasić. Potpredsjednik je tu kada treba zamijeniti predsjednika u nekim akcijama. Jedna od najvećih uloga potpredsjednika je zasigurno uskrsna tombola. U toj akciji potpredsjednik je glavna i odgovorna osoba. Ovogodišnja potpredsjednica bila je Lucija Bubalo. Tajnik je osoba koja bilježi sve bitne događaje na Frami. Zapisuje svaki sastanak vijeća, svaki sastanak Frame petkom. Tajnik se brine i o arhivu naše Frame, kako bi sve bilo uredno i zapisano za sljedeće generacije. Ovogodišnja tajnica bila je Nikolina Jurilj. Blagajnik je, kao što i samo ime govori, osoba koja se brine o svim radnjama vezanim uz novac. Prikupljanje novca za razne akcije, plaćanje članarina i još mnoge druge poslove obavlja upravo blagajnik. A naša ovogodišnja blagajnica bila je Iva Bubalo. Voditelj formacija je osoba koja priprema sastanke za velike i male glasnike, simpatizere te animatore. Voditelj formacija upućuje glasnike u rad Frame, uči ih o Svetom Franji kroz igru i zabavu. Naša ovogodišnja voditeljica bila je Marija Bubalo. Dodatni članovi vijeća ovise o broju framaša. Ove godine tu službu su obavljali Ivan Ćužić, Anja Brekalo i Helena Lasić. Njihova uloga nije ništa manja nego ostalih framaša. Oni također doprinose radu cijeloga bratstva. A ovogodišnji animatori bili su Lucija Lasić, Lana Putica, Anđela Ćavar, Karla Grbešić, Petra Topić, Iva Brekalo, Filip Cigić te Mateo Rezić. Hvala našim ovogodišnjim vijećnicima i animatorima, a sljedećim želimo puno sreće i Božjeg blagoslova. Nadamo se, dragi slušatelji, da smo vam malo pojasnili tko su vijećnici, animatori i kako izgledaju naši izbori. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme, dok je Isus izlazio na put, dotrči netko, klekne predanj pa ga upita: Učitelju dobri, što mi je činiti da baštinim život vječni? Isus mu reče: Što me zoveš dobrim? Nitko nije dobar doli Bog jedini. Zapovjeti znadeš: ne ubij, ne čini preljuba, ne ukradi,
ne svjedoči lažno, ne otmi, poštuj oca svoga i majku. On mu odgovori, učitelju, sve sam to čuvao od svoje mladosti. Isus ga na to pogleda, zavoli ga i rekne mu, jedno ti nedostaje, idi i što imaš prodaj i podaj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu, a onda dođi i idi za mnom. On se na tu riječ smrkne i ode žalostan, jer imaše veliki metak. Isus zaokruži pogledom, pa će svojim učenicima, kako li će teško imućnici u kraljevstvo Božje. Učenici ostadoše zapanjeni tim njegovim riječima. Zato im Isus ponovi, djeco, kako je teško u kraljevstvo Božje. Lakše je devi kroz ušice iglene, nego bogatašu u kraljevstvo Božje. Oni se još već masne bivahu, te će jedan drugome. Pa tko se onda može spasiti? Isus upre u njih pogled i reče, ljudima je nemoguće, ali ne Bogu. Ta Bogu je sve moguće. Petar mu poče govoriti, evo, mi sve ostavismo i pođosmo za tobom. Reče Isus, zaista kažem vam, nema ga tko ostavi kuću ili braću ili sestre ili majku ili oca ili djecu ili polja poradi mene i poradi evanđelja, a da ne bi sada u ovom vremenu s progonstvima primio strostruko kuća i braće i sestara i majki i djece i polja i u budućem vijeku život vječni. Dragi slušatelji, sada smo čuli sutrašnje evanđelje, a u nastavku ćemo slušati naše 3 framašce koje smo zamolili da nam ispričaju svoje doživljaje s primanja obećanja. Prva na red nam dolazi Iva Ćubela, koja nam govori o svojim primanjima u Framu, pa ju poslušajmo. Ćubela i u Fram sam se primila prošle godine. Za mene su primanje obećanja poseban trenutak kao i za svakog drugog framaša, jer mi stvarno taj dan iščekujemo kroz čitav godinu. Moja primanja su nosila geslo više ne živim ja, nego Krist živi u meni. Za mene primanja će ostati stvarno zauvijek u sjećanju, jer taj dan sam baš osjetila posebnu milost i ljubav dok sam sjedla uz drugih 100-tinjak braće framaša. Mislim da je to bio prvi ozbiljni korak koji sam učinila na svom framaškom putu, jer taj dan nisam samo postala dio bratstva, nisam samo postala član Frame, već sam stvarno iskusila ljubav i milost života u velikoj zajednici koju spaja Krist. Vjerujem da su svi drugi framaši taj dan iskusili kao i ja posebnu milost i ljubav koju nam je Krist dao baš s oltara dok smo tu zajedno slavili njega. Meni su moja primanja darovala priliku da iskusim pravu ljubav živeći u bratstvu koje mi je zbilja postalo druga obitelj i postati će svakome komu se prepusti. Hvala Ivi na iskrenim i lijepim riječima. Sada ćemo čuti Anđelu Ćavar koja nam govori o svojim prvim obećanjima. Ja sam Anđela Ćavar i prošle godine sam dala sva prva obećanja na Frami. Mislim da je to ključni trenutak za svakog framaša, jer on tu Bogu nešto obećaje. Obećajem da će kroz godinu dana živjeti evanđelje u bratstvu franjevačke mladeži i da će mu služiti kako na Frami, tako i u školi i u obitelji, što nije nimalo jednostavno. A kada shvatimo kome to dajemo obećanja, nekako se dobije svoj smisao. I taj dan kada se svi skupimo i reknemo to svoje evo me, cijelo nebo slavi jer se toliko mladih duša tada posvećuje Kristu. Želja za tim nečim većim što je pronašlo u Frami.
Mislim da je to središte našim obećanjima, kada mi svjesno i slobodno dolazimo pred njega i stavljamo mu se na služenje. Naše prošlogodišnje geslo bilo je više ne živim ja, nego Krist živi u meni. Dolazeći tada do oltara, toliko osjećaja se razbudilo u jednu ruku i straha, ali velike čežnje, jer tek tada postaješ svjestan kome si zapravo rekao to svoje da. I tada nestaje strah, jer znaš da će te on voditi i da je tebe od malena pozvao ovo bratstvo. A mi framaši izabrali smo slijediti Svetoga Franju, a znamo da je on jednostavan i ponizan svetac i da ga nije lako nasljedovati. S druge strane, nije lako ni dati Kristu obećanje. I onda se pitaš, je li to za tebe, jesi li spreman? Ali mislim da svaki framaš, iako nesvjestan svojih obećanja, taj dan doživljava mir i ispunjenje koje nigdje ne može osjetiti. I to je taj odgovor, jer sam se trebao obećati. I to je zahtjevno, ali se zato trebamo moliti Isusu da nam pomogne na tom putu i da nam dadne snage da ga svjedočimo. I prvo djelima, onda riječima. I tada će se sve u našem životu posložiti i dobiti smisao. I upravo to su obećanja, predavanje sebe u njegove ruke, dopuštajući mu da nas oblikuje kako on to želi. Helena Lasić će nam govoriti o doživljaju s obnove obećanja. Ja sam Helena Lasić i svoja prva obećanja dala sam 2019. godine. Osim što su ta prva obećanja bila posebna zato što su prva obećanja, meni su bila posebna zato što smo te godine, naša Frama proslavila je 25 godina i geslo koje je bilo tada na tih 25 godina na proslavi bilo je isto i na primanju i obećanjima. Takav je običaj. Geslo je i oni pođoše za njim. Posebno mi je baš zato što te majice od 25 godina svi vrlo rado nosimo, ne znam, kad je neka akcija, kad je bilo kakav onako opušteni dan na brijegu i kad vidim majicu sjetim se, to je moje geslo sa mojih prvih obećanja koje su baš posebna. Također ove godine ja drugi put obnavljam svoje obećanje. Odnosno, lani sam prvi put obnovila i sada ove godine drugi put obnavljam. Ne znam, obećanja su tako posebna stvar, poseban doživljaj, ugođaj, ne znam, sami taj dan. Ove godine sam bila u vijeću, pa imam ta primanja i obećanja i naporno je i ne znam, ima 100 nekih sitnica, ali tako se veselim tom danu i svemu i ne znam, teško je opisati obećanja, ali obećanje je ono što daješ Bogu i nekako mi je to najljepše od svega toga. Mi ne dajemo neku poruku Bogu, niti dajemo, ne znam, neki video poziv ćemo mu poslati, nego mi njemu baš dajemo obećanje. I to mi je pre posebno i veliko. Info kutak. Protekli vikend, točnije od 1. do 3. listopada u domu Spacis u Međugorju, održan je seminar za članove glazbenih sekcija u organizaciji područnog vijeća Frame Hercegovina. Geslo seminara bilo je "Tebi ću pjevati i svirati". Naši framaši su također sudjelovali na ovom seminaru. O njihovim dojmovima možete čitati na našoj web stranici. U ponedjeljak 4.10. na blagdan Svetog Franje, članovi 3. reda imali su obred primanja i prvih zavjeta u 3. svjetovnom redu. Stavimo ih u svoje molitve. U nedjelju 10.10. mi framaši imat ćemo obred primanja i obećanja u Franjevačku mladež na večernjoj svetoj misi. Također stavimo sve framaše i framašice u svoje molitve. A sve ostale obavijesti pratite na našoj web stranici frama.ba te na Instagram i Facebook profilu. Dragi slušatelji, približavamo se kraju današnje emisije, u kojoj ste imali priliku čuti mnogo toga.
Naša Marija nam je govorila općenito o primanjima i obećanjima. Što su primanja i obećanja, kome obećajemo i što obećajemo. Mara nam je probudila svijest da je u tom trenutku, dok mi dajemo svoja primanja i obećanja, na oltaru živi Bog. Također, veliko hvala našim framašicama koje su govorile o svojim doživljajima s primanja prvih obećanja te obnove. Obećajemo da ćemo kroz godinu dana živjeti evanđelje u bratstvu Franjevačke mladeži. Obećajemo da ćemo mu služiti kako na Frami, tako i u školi i obitelji, što nije nimalo jednostavno. A vama, dragi slušatelji, hvala što ste nas i ove subote slušali, te vas pozivamo da to činite i sljedeće i svake nadolazeće subote u 11 sati. Također vas pozivamo da pratite naš rad na Instagramu i Facebooku, te na našoj web stranici pod nazivom Framaba. Evo, kao što ste danas imali priliku čuti, sutra će se održati naša primanja i obećanja na svetoj misiji u 18 sati u našoj crkvi na Brigu. Sve vas pozivamo da dođete i uveličate taj događaj koji je najbitniji u jednoj framaškoj godini. Neka vas prati zagovor Blažene Djevice Marije i našeg serafskog oca Svetog Franje. Mi vam želimo mir i dobro.